Poštovani gledatelji, dobro večer svima. Evo, kolumnistički manifest, Želimir i Živojin. Pozdrav svima. Naravno, nije nam, malo smo potonuli zbog ovih događaja od jučer. Ne možemo jednostavno naći snage da bilo što drugo kažemo, osim da nabravimo fakte i poneke sljedeće stvari koje su se događale, koje dolaze od ljudi, od građana, od gradova i pojedinih firmi. Znamo da je bio potres Petrinja, Sisak, Glina, okolna sela, dakle 6,2, to je užas, to osjetio se svugdje. Ono gdje čovjek ne bi rekao, u Napulju, u Beogradu, u Gracu, čak do Bavarske, strahovita snaga koja nas je stavila na mjesto, nas napuhane, napravila od nas mraviće. No međutim, tlo se ljulja, kuće se ruše i cijelo vrijeme potres za potresom. Neki slabiji, manji, ali cijelo vrijeme se redaju. Ovaj glavni je bio 6.2, što je vrhunac, kažu, za tu ploču, jeli. To je ona ploča Banja Luka, ali tako, to ne tu završava. Samo da vam pročitam molbu volontera sa terena. Ovo je jako važno. Kaže da se sve šalje u Petrinju. Mi smo sada otišli u okolna sela. Ljudima su kuće srušene, dakle u sela oko Petrinje. Napravili su improvizirani šatori, tu spavaju. Treba im goriva za agregate, vode i hrane. Tu su starije žene u kolicima i djeca bukvalno na livadi spavaju. Vojska, policija i sve službe su u Petrinji, a nitko ne brine za okolna sela. Ne znam, probajte nekako na te stranice od radija i od televizije poslati poruku da apeliraju da se ljudima dostavi pomoć. U Petrinju su dostavili kruh i vodu, a ovdje okolna sela ništa. Tko može, tko je tamo, ljudi mole za pomoć. Dakle, probajte onako i okolna sela sa hranom. Mi smo sinoć, moja obitelj, skupili smo dosta toga i poslali jeli, na Bukovac, a oni su odvezli odmah oko 8 na večer. Šta imaš ti? Da, evo je isto tračak pozitive u cijeloj toj negativnoj situaciji. Hrvatski sportski velikani nude pomoć, Ivan Ivanišević poslao poruku podrške. Dejan Lovren je na raspolaganje stavio svoj hotel na Pagu, dakle za ljude koji su ostali bez svojih domova. Mateo Kovačić isto ima fondaciju, dakle, ko je potrebit, nek se javi na zaklada.kovacic@gmail.com. Dakle, Bad Blue Boysi su stigli u Petrinju i Sisak kako bi pomogli građanima koje je pogodio potres. Torcida skuplja. Da, Torcida u Splitu radi isto na humanitarni način. Mm-hmm. Dakle, nekakva pozitiva postoji u cijeloj toj priči. Rađa se nekako zajedništvo opet u... Pa dobro, nama kad najteži dođe ono voda do nosa, onda smo svi zajedno. Da. Evo, ima osim toga jedna dobra firma iz Koprivnice. Znaš ko je? Da. Znaš, oni imaju pjevca, zaštitni znak. Jučer su poslali, mislim, 10 ili 20 tona šleper sa hranom. Onda gradovi Zadar, Split, Šibenik i još ne znam koji, glupo je da zaboravim, ali ne znam točno koji, su po 150.000 poslali odmah. Zatim Makedonija, Zajev, 100.000 eura su odmah poslali. A imamo i tu Vučića koji ovaj put zaista ozbiljno kaže što treba, tu smo. Iz Bosne dolaze, iz Republike Srpske, to je Bosna u stvari. Da. Jedan dio Bosne i Hercegovine. Republike Srpske dolazi 12 nekih obučenih ljudi sa psima u potragu za ruševine, ali svi su se digli. To je fenomenalno. Evo onda, ovaj jedan čovjek iz Zadra je pokrenuo akciju, dakle, na društvenim mrežama, niti sat vremena od objave prvih slika iz Petrinje, krenuli su se javljati ljudi kako bi ponudili smještaj i pomoć ljudima koji su ostali bez krova nad glavom.
To su ljudi, to je plemenito. Sad ljudi dolaze malo do izrečaja. To je ljudsko, da. Da. Evo, ja sam našao iz Novog lista fantastičan odaziv Riječana na humanitarnu akciju. Ma Riječani su super. Građani Rijeke su na podsticaj Armade opet pokazali veliko humano srce. Armada se odmah nakon vijesti o potresu organizirala. Kojiš kak drvlje i kamenje po tim? Da, na vječnim skupinama. A znaš da su Bad Blue Boysi odmah bili tu na Rebru i evo Armada, Torcida. Svi odmah skaču. Nevjerovatno. Šta je bilo sad? Dakle, odaziv je bio fantastičan. Kolona automobila u ulici Slaviše Vajnera, gdje se na broju 5B nalaze prostori Armade, nije prestala do iza 21 sat, do kada je bilo predviđeno trajanje akcije. Znači, ljudi su se sami organizirali, nije im trebao niko naputke davati i tako dalje. Samo kod prilasku Bani, dakle tim mjestima, mora se koordinirati stvar da se ne stvaraju. Evo, ta firma, uvijek sa srcem. Tu smo jedni za druge. Veliko hvala svim djelatnicima te firme koji su hitno sadigli na noge. Ma mislim reći o Podravki, zašto bi šutio. Da. I sudjelovali u Podravci, u našoj današnjoj akciji. Osigurali smo donaciju 10 tona naših proizvoda, te u dogovoru s Nacionalnim županijskim stožom civilne zaštite, kamion već krenuo, to je jučer bilo prema potresu na stradalima, naša su srca i misli uz njih. Poručili su iz Koprivnice. Da. Onda imaš Riječani, Rijeka pomaže Petrinji, još jednu grupu su osnovali u kojoj mogu pronaći informacije za smještaj i ostalu pomoć. Pa znaš kad ostaneš u 3 sekunde bez ičeg, a još si sirotinja, to je naša najsiromašnija regija, ta Banija, mislim, znaš ono, srušiti se kuća, ti imaš 1200 kuna, onako i nemaš priliku više zaraditi, ti imaš gdje ukrast ko pojedinci. Mnogi ljudi okupili su se u gradovima i krenuli put Petrinje, Siska i Gline. Da, evo ja sam našao isto i u Slobodnoj Dalmaciji. Dakle, svoja vrata otvorili su splitske župe. Fotografije svjedoče kako su svega u nekoliko sati donacije prepunile župne dvorane i urede, a brojni volonteri nesebično su se stavili na raspolaganje. Da. Don Josip Ulić, župnik Svetog Spasa na Mejašima, objavio video na kojem se vidi kako građani Mejaša nisu ostali ravnodušni na tragediju koju je Hrvatsku duboko pogodila. Crkvene prostorije su pune su pomoći, a jedan je kombi krenuo prema Petrinji. Najavili su kako će se akcija nastaviti u narednim danima. Dakle, ne samo da nas ima, nego smo svi kad treba, kad zagusti na raspolaganje. Koliko me rastuži, toliko mi je onak zakrpa srce malo. Da, pa... Evo, jedna Dijana kaže, pozdrav, mi imamo kuću u Slavoniji, blizu Đakova, točnije Velika Kopanica. Ako znate obitelj koja je ostala sad bez kuće iz Petrinje, ma nebitno otkud, naša kuća stoji prazna i na raspolaganju je onom koja je zaista potrebna. Eto. Da. Ne možeš vjerovati ono. A gledaj, ovaj nudi, dakle, Kurelac, gospodin Davor Kurelac, nudi svoj objekt Plitvička vila u Grabovcu s 35 ležaja za besplatni smještaj potrebitima sa područja Petrinje. To je nevjerovatno. Evo, javili su se obitelj Ante Vukovića i Ilije Krizmanića koji također nude svoj smještaj i u mogućnosti su primiti do oko 20 osoba. Što nije malo, da. Nije palo, znaš ono... Evo, recimo, posjedujemo 10 apartmana u Zadru obiteljima koje imaju malu djecu i ostali su bez doma u Petrinji. Neka se jave na besplatni smještaj dok se ne riješi situacija u Petrinji. Javiti se na taj broj, to ima 24 sata. Ako možete ikako pomoći, pomozite. Ako ne možete, proslijedite poruku dalje. To je ono... Da. Evo, koliko mogu primijeniti, dakle, i društvene mreže tu odigravaju svoju ulogu. Znači, ipak je nekako, neću reći lakše prebroditi, ali u odnosu na nekakva stradavanja od prije 20-30 godina, ipak i lakše se dođe do informacija, lakše se dođe do pomoći, lakše se obavijesti ljude da se skuplja pomoć, znaš? Ali koja reakcija, pazi, i vlada je ukinula te županijske punktove, osigurala je 120 miliona hitne
znači Perja sutra već, prek sutra, za prvo ono da se nađe. Mislim, zbilja su reagirali super. Bili su tamo, bio je predsjednik Milanović koji je rekao ono, zašto uvijek na sirotinju, mislim, to ima pravo, ono. Znaš, nisam vidio da su se vile na Cvroku, baš nešto. Da, da. A mislim, i to su ljudi i želim svu sreću, samo uvijek, znaš, ono, em nemaš, em ti na grbu, ono, em zima i onda ti još na grbu uništi sve što si radio u Gavriloviću 50 godina. Da. Mislim, to je horor. Je, to je nažalost tako, ali hoću reći možda, dakle, sve bi bilo još nekako prihvatljivije da nema ljudskih žrtava. Da, ima. Koje su nenadoknadive, ali ja vjerujem da će se skupiti i dobit će nekako sredstva iz Europske unije ćemo dobiti. No, pa će javila se ekipa. Pa će možda ta mjesta, znači i Petrinja, i Sisak, i Glina, i možda neka mjesta još koje ne znam. No, ako znate nekog iz područja postradalih potresom, a da su mu uništeni stan ili kuća, nudim besplatno prazni dvosobni opremljeni stan u Dubrovniku. Dogodim se ne omogući uvjeti za povratak u svoje dom. Eto. Maš broj mobitela, onako. Svaka čast. Nažalost, nemam. Ja, znaš, spavam na trosjedu. Ono. Nemam nija gdje, ali nema veze. Mislim, isto, ne znam, poslali smo toga brdo, sve sam živo povrat, baš me briga, ono. Svaka čast, znači svima koji su na bilo kakav način pomogli tim ljudima unesrećenima, a evo, dakle, mi isto sa svoje strane. I gledaj, najnevjerovatniju vijest. Ajde. Bračani nude smještaj. Da, to je stvarno čudno. Ne piše besplatno. Da, vjerojatno će. Eto, dragi moji ljudi, žene, djeca, starci, nemoćni, stradali, sretni, kojima nije ništa. Svi vam želimo sreću. I zdravlja i sigurnosti, kakve takve, ali eto, ono, vidite što je bitno u životu. Dakle, znam puno, ja ovo, ja druge godine kad ja kola uzmem, maš, eto. E, mi smo mravi, nažalost. Yeah. Izdržite, samo izdržite. Jako je važno biti jak u glavi, to je najvažnije. Apsolutno. I pozdravljamo se s vama uz želju da će 21. godina biti barem sretnija, dakle, za jedno 200%. Nadam se. Ja to očekujem. Ja isto očekujem. Očekivao sam ja puno toga, pa. Eto, laku noć. Laku noć, svako dobro.